Dobro, ja bih molio da nastavimo sa predavanjima. Ovo je jedan prikaz građevinskih objekata kao oblika imovine, fizičke imovine u gradovima, u lokalnoj, recimo, u upravnom sustavu. To može biti i dakako na državnom nivou. I kada gledamo građevinske imovine, onda imamo svakako zgrade koje imaju nekakvu svoju podjelu na visokogradnje, na stambene zgrade. Te stambene zgrade sa jednom stranom, sa dva ili više stanom, sa dva ili više stanova. Pa kad bismo gledali samo sa jednim stanom, onda da li je u samostojećim kućama, da li su šumske lovačke kućice, seoske kuće, ljetnikovci, da li su kuće u nizu, recimo kolektivni stanovi, stambene zgrade. Vidimo da imamo odgovarajuću taksonomiju, da ih razvrstavamo prema različitim obilježjima. Tako da kada za nešto kažemo zgrade, koliko god opet izgleda kao jednostavan pojam, kao jednostavno značenje i dakako kao jednostavan oblik imovine, mi moramo prepoznati da su one u svojoj namjeni, u svojoj tipologiji, u svojoj klasifikaciji opet u nekakvoj dekompoziciji, odnosno u nekakvim sastavnicima koje tu jesu. Kod recimo ostalih građevinskih imovina, osim zgrada, imamo prometnu infrastrukturu. Autoceste, ulice, ceste. Pa kad bismo samo tu pogledali, onda vidimo da imamo kod autocesta za promet motornim vozilima, ali da imamo recimo instalaciju za rasvjetu, signalizaciju, sigurnost i parkiranje i svakako za upravljanje prometom u autocestama. Kada se vozite po Ujedinjenom Kraljevstvu, ajde da kažem jednostavno u engleskoj, onda imate jedan upravljački sustav koji vam praktički ili vas vodi, upravlja prometom na tim autocestama. Grad Zagreb je krenuo sada u izgradnju sustava za upravljanje prometom grada Zagreba, dakle na svim prometnicama, i da kako da ta jedna cesta, recimo, ili ulice i cesta, ima mnoštvo opisnih podataka ne samo o namjeni, nego i same strukture. Recimo, da li je to ulica unutar gradova i sela, da li su seoske ceste i staze i tako dalje, prilazne ceste, putevi, instalacija za rasvjetu, instalacija podzemnih vodova, digitalnih telekomunikacijskih sustava u kojima je prijepor između lokalne samouprave i operatora, čije je to vlasništvo, pri čemu dominira za sada pomalo, diskretno, da je to vlasništvo lokalne samouprave, a da operatori moraju plaćati naknadu za korištenje te infrastrukture, jer dakako, iako i oni tu naknadu za korištenje te infrastrukture kroz cijenu proizvoda, odnosno cijenu usluge koje nam pružaju, naplaćuju od koga? Od nas, krajnjih potrošača. Tu su svakako željezničke pruge, tu su staze u zračnim lukama, tu su mostovi, luke, plovni kanali i tako dalje, i tako dalje. Osim tih vrsta imovine, možemo pogledati prema vrstama radova, da se radi o novogradnji, dogradnji i nadogradnji. Jedna od ilustracija podataka, recimo za ulice, od broja ulice, dužine ulice u kilometrima, ukupne površine ulicama u 1000 kvadratnih metara sa suvremenim zastorom, sa ostalim vrsta zastora, misli se na asfalt ili vrste, nekad je to asfalt, nekad je to kamen, nekad je to neka kombinacija. Zašto je to važno? Zato što mi moramo planirati održavanje i te infrastrukture. Planirati održavanje. Mi moramo znati kakva je kondicija ceste na svakom odsječku te ceste. Mi moramo znati što se nalazi ispod, ne samo na toj cesti, nego ispod te ceste. Mi znamo da imamo elemente kanalizacijskog sustava sa
nekim šahtama kanalizacijskog sustava. Mi znademo da imamo elemente električnog sustava, nadzemnog, iznad ili kabelskog, ispod te ceste. Mi znamo da imamo telekomunikacijske elemente ispod toga. Mi znamo da imamo vodovodne elemente ispod toga. I mi znamo da ne znamo što sve imamo ispod te ceste. Evo samo primjera da znamo da ne znamo. Kada se vrši zahvat na nekakvom raskršću, onda se formira posebni štab koji tamo naprosto čeka da vidi što će se od nepoznatih nama ili njima koji to rade, odnosno planiraju rade, podzemnih instalacija pojaviti i što će nekakav bager prekinuti. Što će prekinuti? Mi smo imali jedan dio preseljenja Islanda kod Hrvatskog narodnog kazališta prije jedno godinu dana ili nešto oko godinu dana. Zašto? Zato što je pukla vodovodna cijev, imali smo gejzir. Ono što je na Islandu normalno, izgleda da je normalno i u Zagrebu. Mi znademo da imamo velike gubitke količine pitke vode koja nam se gubi u vodovodnoj infrastrukturi grada Zagreba. Ali ne znamo ovoga časa gdje i na kojim mjestima. Znademo onda kada voda izađe van, kada počne curiti na bilo koji način, ali inače ne znamo. I dakle, čekamo kvar da bi se on pojavio u vizualnom, dakle u vidljivom obliku, da bismo onda rješavali, odnosno sanirali. Naravno da se ne možemo prihvatiti, to je najskuplji način održavanja i to su najskuplji troškovi korištenja takve infrastrukture. I mi dakle u opisu podataka te jedinice infrastrukture moramo o tome voditi računa. Primjer trgova. Od broja trgova, površina suvremene zastave, ostale javne zastave, javna parkirališta, groblja, zelene površine, tržnice, javne sanitarije, javna kupališta. Da li u Zagrebu još ima javno kupalište? Bilo je jedno negdje na Kvaternikovom trgu, ali više čini mi se, možda još, ja ne znam, molim. Obnavlja se. Ajde, dobro. Dakle, svakako je važno ustanoviti sve elemente imovine u nekakvom javnom sustavu, jer, a vidjet ćemo kasnije na analizi jednog primjera kojeg smo stavili u funkciju prije nekoliko godina u gradu Rijeci, što taj sustav za gospodarenje, odnosno preciznije rečeno objedinjeno gospodarenje imovinom u gradu sadrži i kako se manifestira. Što su industrijska dominantna ekonomska obilježja u privatnim i javnim sustavima? Jedno od mnogih je brzina tehnoloških promjena u proizvodnim procesima, inovacijama te uvođenje novih proizvoda. Jedan od elemenata u javnim sustavima je i prometni sustav. Čitav jedan areal Stockholma, dakle jedno područje grada Stockholma, je uređeno na način da ne možete sa motornim osobnim vozilima ući u centar grada, ali možete sa svojom smart karticom, identifikacijskom karticom da ste rezident ili možete kupiti to pravo kao nerezident, možete kao u Zagrebu ili u Koprivnici prije svih iznajmiti, dakle uzeti električni automobil, sličan izgled električnog automobila koji se sada na sajmu Inova prezentira od inženjera Majetića, Dokinga. Sa tom električnom karticom koja vas identificira, to će biti električni ključ, elektronički ključ tog električnog automobila. Vi ćete se sa tim automobilom po onim voznim linijama koje su otvorene za električne automobile dovesti u grad i naprosto ćete izvući karticu, zaključati, odnosno vratiti taj električni automobil. Pošto je vaša ruta i vrijeme i ruta zapisana, vi ćete dobiti naknadu za korištenje automobila jedino i samo u onom vremenu i u onoj količini vožnje, dakle radnji koji ste obavili, vožnje u jedinici vremena, brzini, odnosno radnji, i platit ćete fair naknadu, dakle, samo za tu jedinicu. Da kako da svaki građanin
kojemu će trebati u obrnutom smjeru ili ukoliko je došlo do gomilanja iz bilo kojeg razloga i debalansa ponude i potražnje za takvim vozilima, onda će posada jedan dio tih vozila, ne jedno po jedno, nego jedan dio ukrcati na kontejnere, ne na kontejnere, nego na posebna vozila i razvesti prema onim žarištima potražnje za takvim vozilima koja to jesu. To je nova tehnologija za koju je potrebna jedna nova infrastruktura i novi objekti takve jedne infrastrukture. I to je jedna dominantno ekonomsko obilježje u svim megapolisima danas. U svim megapolisima, u svim velikim gradovima. Kad kažemo megapolis, to je grad koji ima više od 10 miliona stanovnika. Više od 10 miliona stanovnika. Grad Zagreb nema 1 milion stanovnika i on nije megapolis. Ali mora voditi računa o takvim obilježjima. Jedan od elemenata promjene industrijske kompetitivne strukture je i onaj dio promjena koji je vezan za tehnološke promjene. Pa moj uvod u današnje predavanje jest namijenjen toj indikaciji i tom zoru, toj slici u kojemu se kaže da očekujuće tehnološke promjene zahtijevaju aktivnost na pripremi i prilagodbi za takove tehnološke promjene svih sustava, i privatnih i javnih sustava, da ne bi došlo do tehnološkog nižeg nivoa, odnosno do jaza ili gepa, u kojemu atraktivnost proizvodnje ili rada ili života pada i da kako ima za posljedicu nekakove društvene migracije. Mi o toj tehnologiji, pogotovo kad govorimo o imovini kao sastavnici, itekako imademo voditi računa. I da kako o zaštite okoliša, dosta smo o tome govorili, pa naprosto neću danas ulaziti u tu temu. Kako uspjeti u konkurentskom svijetu? Opća je karakteristika čovječanstva starenje čovječanstva, što znači da živimo dulje. Pa i u Hrvatskoj živimo dulje nego što smo živjeli prije 20-ak ili 50-ak godina. Živimo dulje. Aging kao jedan globalni problem. Dolazi do enormnih društvenih promjena u kojemu dolazi do smanjenja stanovništva u ruralnim područjima i gomilanja u urbanim područjima. Već danas u razvijenom svijetu ili u razvijenim dijelovima svijeta gotovo 60% stanovništva, ukupno stanovništva, živi u urbanim područjima i taj proces se ubrzava. Dakako da upravo takav proces života u megapolisima postavlja i nove kriterije i za takve megapolise. I danas je jedna od općih tendencija kretanje razvoja grada kao sustava ka inteligentnom sustavu. Ako smo u proizvodnji rekli da imamo inteligentne autonomne, elementarne čestice neke proizvodne linije kao skupa više, jedne ili više tehnoloških linija. Jednako tako u procesima gradova imamo iste takove karakteristike. Svaki elementarni proces u gradu, u toj urbanoj konglomeraciji, zahtijeva potpuno drugačiju oblikovanje uvjeta života u tom gradu. Zgrada, infrastrukture. I naprosto takav tehnološki orijentirani faktor zahtjeva prije svega zbog složenosti, zbog kompleksnosti, ekspertizu u znanstvenim istraživanjima, u temeljnim znanstvenim istraživanjima ili kako to rado znamo reći,
baznim, fundamentalnim znanstvenim istraživanjima, ali jednako tako i o aplikativnim ili primijenjenim znanstvenim istraživanjima. Znanstvenim istraživanjima koja ćete vi, odnosno znanstvenim i stručnim istraživanjima koje ćete vi raditi u vašem budućem radnom periodu. U mogućnostima inovacije bilo kojeg procesa, proizvodnih procesa, poslovnih procesa, javno orijentiranih procesa, da li je to promet, da li je to recimo kultura i procesi koji su vezani za kulturu. Sa svim inovacijom produkata, produkt generički znači proizvoda ili usluga. One stop shop primjerice je jedan od koncepata kojim sustav državnih uprava na nacionalnom, regionalnom i lokalnom nivou pruža svojim građanima da mogu dobiti usluge iz bilo kojeg nivoa, nacionalnog, regionalnog ili lokalnog, na jednom mjestu u kojemu okidač za procese je građanin na tom jednom mjestu i pokreće procese na lokalnom, regionalnom, nacionalnom nivou i njihovu međusobnu međuzavisnost, kooperativni rad. A kako bi dobio cjelovitu uslugu? Kako to danas izgleda? Danas je to multi-door knocking system. Moraš kucati na mnogostruka vrata. Prvo moraš ići potvrdu o državljanstvu, recimo. Pa onda moraš ići na potvrdu ovako. Pa potvrdu da studiraš. Da bi ostvario pravo da dobiješ povlaštenu kartu Zagrebačkog električnog tramvaja. Pa sve one potvrde koje su nam nužne za otprilike red veličine više od 1000 različitih vrsta usluga koja javni državni sustavi pružaju građanima. Više od 1000. To je više od 1000 produkata koji se sastoje u načinu pružanja usluga od jednog ili više procesa. I čitav jedan stupanj organiziranosti određenog društva ovisi o tim procesima i dakako odgovarajućim podacima za sve one dionike u tom procesu, bez obzira da su to građani kojima državna uprava treba služiti ili su to djelatnici u različitim dijelovima državne uprave, državnog aparatusa, koji su dužni obaviti određene procese, a da bi se taj cjeloviti dio ostvario. One stop shop. Dakle, usluga na jednom mjestu. To je nešto što u javnim sustavima imademo činiti. Ja neću reći da je bilo bombastičnih najava one stop shopa koje su rezultirale da samo u jednom dijelu manje od 20 usluga, od 1000, umjesto građana idu dostavna vozila, kuriri, što je već napredak, jer je došlo do promjene paradigme, upside down. Umjesto da građanin putuje od vrata do vrata i gubi svoje vrijeme, da bi na kraju sve što treba sakupiti, sakupio i da je u onim prvim vratima, koja ujedno postoji zadnja vrata, sve to prezentira i da dobije nekako uslugu od državne uprave, lokalne, regionalne uprave. Da netko drugi u ime i za račun građana to radi, nekakav posrednik, interni procesi. Da kako da se u onom redu veličine gdje je to više od 1000 za sve kontekste životnog procesa, od rođenja do smrti i poslije smrti do prijenosa nasljedstva u bilo kojem obliku. Da sve te procese radi sustav na odgovarajući način. Znajući da je tehnologija jedan od ključnih faktora strategije i konkurentskog, rekao bih, natjecanja, jer tamo gdje je to bolje, ljudi vam idu tamo gdje je bolje. Bilo bi sjajno da imamo nekakav balans, nekako uravnoteženje, recimo između urbanih i ruralnih dijelova. Mi imamo i obratne procese.
da ljudi koji su došli do vrha, do vrha tolerancije života u urbanim sredinama, da mijenjaju kompletan svoj život i da idu u nekakove ruralne sredine i da tamo pronalaze novu ljepotu života, pogotovo ljudi u trećem dijelu životne dobi ili barem sredina drugog dijela i trećeg dijela životne dobi. Strateška važnost upravljanja imovinom se ostvaruje kroz bolje razumijevanje održavanja te imovine u ukupnom strateškom sustavu. Jer nešto što dobro održavamo produžuje vrijeme korištenja tog što dobro održavamo. Produženo vrijeme korištenja da kako povećava obim proizvoda ili usluga iz tog sustava. Povećanje broja proizvoda ili usluga iz tog sustava smanjuje jediničnu cijenu proizvoda ili usluga iz tog sustava. Jedinična cijena kao element troška smanjuje ukupan državni dio, nacionalni dio troškova koji tu jesu i doprinosi povećanju neto društvenog proizvoda, neto vrijednosti, ne bruto društvenog proizvoda, neto društvenog proizvoda. I ostvaruje sve one opće izvedene koristi koje iz toga jesu. Prema tome, dobro održavanje imovine jest u najvećem strateškom dijelu ili faktoru i u proizvodnim i u javnim, odnosno privatnim i javnim sustavima. To razumijeva promjene pristupa razumijevanju i mi moramo na najvišem strateškom nivou imati promišljatelje i stratege takovog pozicioniranja imovine, odnosno gospodarenja imovinom. Moramo imati odgovarajući organizacijski dio sa dostatnim kapacitetima, vlastitim ili vanjskim, sa težištem ka sve većem i većem dijelu ili udjelu vanjskih kapaciteta u orkestraciji i sinhronizaciji sa potrebama u vlastitom sustavu. Održavanje kao paradigmatska promjena nije svrha prevencije kvarova, već prevencija konsekvenci kvarova. Što je konsekvenca kvara? Gubitak mogućih jedinica proizvodnje. Jer prevencija kvara, ako se desi kvar, onda recimo promjena jednog električnog motora je manji trošak nego što je zastoj određene tehnološke linije zbog kvara električnog motora koji je smanjio količinu novostvorenih vrijednosti koje nisu realizirane. Dakle, oportunitetni gubitak, odnosno oportunitetni trošak. Ono što smo izgubili je da smo imali, onda bismo na tržištu ostvarili dodatan prihod. I da kako kroz dodatan prihod, vjerojatno i povoljnije konačne financijske rezultate. Dovodi do promjene razumijevanja operativnog održavanja kao mogućnosti optimizacije kapitalnih izdataka. Jer svaki sustav je utemeljen na kapitalu. I javni sustavi su utemeljeni na kapitalu, koji ga nazivamo proračun, koji se ostvaruje dakako od prihoda ukupne gospodarske djelatnosti i društvene djelatnosti nekakve države, odnosno nekakvog društva. Uvećanje zaštite nije uvijek bolje rečenje. Tu je razumijevanje novih načina održavanja jedinica imovine, pogotovo onih koji se ne kvare sukladno sa dugoročnim pogledima. Mi mislimo da se dugo neće pokvariti, ali ono se pokvari. Da, kako da je tu kvaliteta proizvoda, proizvodnog sustava, proizvodne jedinice imovine, dakle poslovne proizvodne jedinice, itekako je kako važna. Stara je britanska poslovica, nisam toliko bogat da kupujem jeftine stvari. Jer jeftino ne traje dugo u pravilu. I dakako, ekstenzivni podaci nisu nužni za ustanovljavanje politika i donošenje odluka o održavanju. Nisu nužni. Nekad možemo i bez njih.
Kada smo došli do toga, mi moramo doći i do jednog primjera sustava koji nam omogućuje onog upravljačkog kontrolnog dijela sustava, koji nam omogućuje jedan drugačiji sustavan pristup upravljanju kompleksnim sustavima u proizvodnji. Ovo je primjer tvrtke SKF. Jedna švedska tvrtka koja je krenula sa kugličnim ležajima i vjerojatno ne samo kugličnim ležajima, ali čitav jedan dio njihovih promišljanja je bilo kako stvoriti preduvjete i tehnologiju za kontinuirano upravljanje u realnom vremenu sa svim elementima poslovnog sustava, odnosno proizvodnog sustava. Proizvodnog sustava u užem tehničko-tehnološkom smislu. I oni su napravili naprosto potporu za donošenje odluka ili tehnološku osnovu za potporu za donošenje odluka bilo koje vrste o korištenju i održavanju za onaj, ako se sjetimo, najniži elementarni nivo imovine i mjesto tog elementarnog nivoa, tog elementa u sustavu i veza tog elementa sa drugim elementima, a da bi sustav mogao funkcionirati na namještenem ili projektirani način. Razvili su jednu takvu tehnologiju. Njihov sustav za odlučivanje pomaže da se možemo rasteretiti od onog ekstenzivnog načina ručnog evidentiranja svih potrebnih podataka o modalitetima korištenja, odnosno modalitetima održavanja te imovine. I na bazi svih već u prvom bloku predavanja spomenutih elemenata analitičkih sustava i prognostičkih sustava ili prognostike nam može dati odgovor što nas očekuje u prvoj sljedećoj jedinici vremena. Što nam je potrebno činiti u toj jedinici vremena? Da li se jedinica vremena svodi na minutu, na diskretnu dakle jedinicu, na sat, na dan, na tjedan, na mjesec, na kvartal ili čitav godišnji period. Mi dakle iz tog sustava dobivamo prognostičke vrijednosti na bazi kojih donosimo odluku o aktiviranju odgovarajućeg procesa održavanja na odgovarajućim jedinicama imovine, vodeći računa o cjelovitoj međuzavisnosti svakog elementa u sustavu, višim sustavima ili sustavima nižeg reda. Dakako da se sve to pokušava ostvariti kroz optimizaciju. Što je optimalno? Što je optimalno? Optimizaciju za odgovarajuću jedinicu vremena. U nekakvoj toj jednoj budućoj jedinici vremena ovo je optimalno rješenje. U nekakvoj drugoj jedinici vremena je drugo optimalno rješenje. I mi ćemo dobiti trajektoriju ili nekakav slijed optimuma po jedinici vremena i mi ćemo dobiti praktički prognostičku funkciju koja će nam pokazivati taj optimume ili ukoliko ih ne ostvarimo, kada će ti optimumi, odnosno suboptimumi, dati odgovarajuće najprihvatljivije ili manje prihvatljive solucije, odnosno rješenja. Naravno, pri tome je važno posjedovati uređaje za praćenje stanja. Uređaje za praćenje stanja. Ja opet moram i zbog elektrotehnike i zbog informatike ući u područje informacijske i komunikacijske tehnologije. A to je čip. Od laboratorija na čipu, dakle čitavog dijagnostičkog instrumentarija, laboratory on a chip,
kao građan u tako male gabarite sa vrlo, vrlo visokim stupnjem integracija elektroničkih elemenata i odgovarajućih veza među njima, koji se mogu pridružiti svakoj fizičkoj jedinici imovine. I upravo ta tehnološka mogućnost sa mogućnost komuniciranja u širem okruženju, u internetu stvari, da li je to radiofrekventnom komunikacijom, odgovor je da u najvećem broju slučajeva, omogućuje da se u svakom času može ne samo izmjeriti određeno ponašanje jedinice imovine. Da li je to mjerenje temperature? Da. Da li je to mjerenje vibracije? Da. Da li je to mjerenje promjene u strukturi materijala, pukotine, bilo koje napuknuća? Da. Da li je to bilo koje deformiran, bilo koji oblik deformacije nekog fizičkog oblika jedne jedinice imovine? Da. U kojem vremenu? U realnom vremenu. I sa takvim tehnologijama u kojem u realnom vremenu možemo pratiti stanje svakog elementa i čitavog nadgradnje ili dekompozicije tog elementa u neke subelemente, u subsustave, možemo donašati odluke, odnosno aktivirati procese održavanja o kojima smo govorili u onom prvom dijelu prvog bloka predavanja. Uđimo malo u procese planiranja gospodarenja imovinom. Pogledat ćemo koji su to procesi. Slika tih procesa je prikazana ovdje na nekakav odgovarajući način. Prvi dio je ustanovljavanje kondicija, odnosno performansi jedinice imovine. Da bismo imali naše zdravstvene kondicije, mi moramo ići na nekakve preglede. Jedan pregled ili više pregleda koje nazivamo sistematski pregled. Recimo, jedan od tih pregleda je funkcioniranje našeg srca. Pa onda imamo nekakav uređaj koji se zove holter, kojega nosimo, čini mi se, 24 sata, a možda i 48 sati, ne znam koliko je. To vrijeme se pomalo smanjuje jer su sve precizniji uređaji koji mogu izmjeriti ritam, odnosno funkcioniranje našeg srca i pokazati rezultate. Tako za svaku jedinicu imovine mi moramo ustanoviti kondicije po više elemenata, po više parametara, malo čas sam rekao, od vibracije, od rotacije, posebno kod onih uređaja koji nemaju promjenjivu dinamiku ponašanja, recimo promjenjivu rotaciju. Kad upalimo elektromotor, on nakon početnog ubrzanja dobiva svoju konstantnu brzinu. Njegova konstantna brzina se povećava i smanjuje obzirom na otpore koji se u prijenosu energije mogu pojavljivati. Da kako uz određene regulatore koje to jesu i uz određene posljedice da se troši veća snaga električne energije ili manja snaga električne energije. Za razliku od promjenjivih, da onda kada ga jedanput upališ, da kada ga ne koristiš, da se samo svodi u ono najniže moguće mobilno stanje u kojemu je ekvivalent utroška energije najmanji, da kako veći od nule. Ali gubici koji nastaju pri pokretanju svega ostalog su neusporedivo manji. Mi dakle moramo imati ustanovljavanje svake te kondicije od nekakvog dijela imovine koji je evidentiran u registrima imovine. Mi dakle moramo imati neki registar imovine. Rekao sam da je nužno, ali ne i dovoljno da to bude onaj dio koji se naziva jedinica osnovnog sredstva koji ima svoj inventarski broj osnovnog sredstva. Ti brojevi su često puta
na metalnim pločicama zapisani, negdje se koriste bar kod označavanja pa se naljepljuju. To znači da su nekakvim uvjetima pojačane vlažnosti ili bilo čega, korištenja, trenja, bilo koje vrste, skloni brisanju, odnosno gubljenju osnovnog dijela koji jest. Najvažniji koji se danas već dominantno počinje koristiti je RFID čip. Dakle, radiofrekventna identifikacija koja ne samo da ima onaj inventorski broj, nego ima niz drugih elemenata. Što je važno znati kod radiofrekventne identifikacije? U nekom času kad hoćemo znati koliko studenata ima u ovom prostoru, naprosto bi trebali pokrenuti okidač, nekakav stimulus koliko je studenata ovoga časa u prostoru i koliko je studenata koji prate predavanja sustavom za daljinsko praćenje predavanja. I tog časa bi trebali dobiti odgovor. Pa i nije tako veliki problem, mogao bi i prebrojiti ovdje, mogli bismo prebrojiti tamo, nije. Međutim, ime i prezime tog studenta, ustanova od kud dolazi, smjer studiranja, niz drugih podataka, ne možemo dobiti iz ovih naših evidencija. Mi imamo user ID, password, ali to nam ne govori, to samo govori o identitetima, ne govori ničemu. Kada govorimo o osnovnim sredstvima, mi moramo znati, kad hoćemo znati stanje osnovnih sredstava ove zgrade, da naprosto samo pokažemo stanje i da dobijemo to cjelovito stanje. I ukoliko hoćemo ići u dekompoziciju, ili ti na hrvatski drill down, dakle, pogledaj što su daljnje specifičnosti, mi možemo pregledavati daljnje specifičnosti time da ćemo dobiti sliku stanja u realnom vremenu. Zbog toga se koriste, dakako, odgovarajuće tehnologije i pripadajući registri. No, nama su potrebni i povijesni podaci. Ako želimo analizirati kroz vrijeme, to znači da moramo imati zapise kroz vrijeme. Od početka korištenja, pa čak od početka životnog ciklusa. Kada smo projektirali nekakvu jedinicu imovine u nekakvoj tehnološkoj liniji. Koliko dugo je trajala izgradnja, koliko dugo je trajala montaža, pokusni rad, kada smo počeli koristiti tu jedinicu imovine, kada se pojavio kvar ili zastoj, u kojim vremenima i kakav oblik kvara, čime uzrokovani kvar ili zastoj. Dakle, niz povijesnih zapisa koji nam mogu dopiti prikazati sliku korištenja te jedinice imovine, sa nekakvim novim podacima sa kojima možemo usporediti sa drugim sličnim jedinicama imovine ili sa drugim sličnim jedinicama imovine istog proizvođača. Jer će nam proizvođač reći, bez obzira što je zastoj, bez obzira što je kvar, u odnosu na sve druge naše instalirane takove jedinice imovine, vi ste iznad prosječni u korištenju. Dakle, moramo dobiti nekakav relativizirani pokazatelj. I dakako, moramo imati prognostiku. Ako je na bazi povijesnih zapisa analizom ovo sadašnje stanje, što nam nekakvi, ajde da uvjetno kažem, trendovi ili preciznije vremenske serije u budućim vremenima kroz projekcije vremenskih serija pokazuju što će se desiti za sljedeću jedinicu ili nekakav niz jedinica vremena sa takvom imovinom. I na taj način ostavljavamo kondicije, odnosno performanse tih jedinica imovine. Da kako da ih moramo staviti u vezu sa planovima i ciljevima koje smo postavili? Rekli smo da imamo strategiju, da imamo aktivnosti, da postavljamo ciljeve kroz planove i da jedino praćenjem ostvarenjem tih ciljeva, tih nametnutih, planiranih vrijednosti, kvantificiranih, toj nariktanoj temperaturi na 20 stupnjeva, možemo pratiti kondiciju sa planiranom kondicijom. Da kako sa planovima koji su poslovno fokusirani, pravno-regulatorno fokusirani, sa rizicima i načinima disperzije tih rizika, odnosno osiguranje od eventualnih posljedica nastanka štetnog događaja pod tim rizicima i da kako okolišno-tehnološko fokusiranje. Na bazi svega toga
krećemo ka ustanovljavanju rješenja za ostvarenje planova i ciljanih performansi. I have a problem. Imam problem. Lako je spoznati problem. Problem, to je događaj koji je nastao. Kako riješiti taj problem? E tu sada dolazi inteligencija, intuicija, inventivnost, znanje u bilo kojem obliku znanja, da li su to iskustvena znanja, implicitna znanja, da li su to eksplicitna znanja, bilo koja druga. Dakle, mi moramo tražiti rješenja za postojeću imovinu. Mi, inženjeri, vi, inženjeri, morate tražiti inženjerska rješenja u mnoštvu rješenja. I u tom mnoštvu koje ćemo inženjerski dokazati, pronaći koje je to najprihvatljivije rješenje. U smislu rješenja kao budućih procesnih događanja u budućim okruženjima za takva događanja, ne možemo izračunavati optimum, ali možemo izračunati najprihvatljivije rješenje. I dakako, jedno od mogućih rješenja je zamjena te jedinice imovine. Mnogi je metoda u kojima kroz troškove, kroz vrijeme, možemo vidjeti kada su ukupni troškovi, troškovi održavanja i troškovi zastoja u korištenju, dakle, počeli rasti, odnosno u kom momentu treba kupiti novi stroj. Dakle, ovaj stari stroj koji nam stvara povećane troškove, netolerantne troškove, zamijeniti novim koji će te troškove dovesti na niži nivo, odnosno na prihvatljivi nivo. Jedna od metoda, takvih vrlo starih metoda, se zove MAPI metoda. Right? MAPI metoda. I dakako, pronaći ćemo najprihvatljivije rješenje i prioriteti kroz kriterije održivosti, reputacije, utjecaja na sve druge elemente, odnosno na sustav kao cjelinu, pravno-regulatorni zahtjeve. Recimo, ne možemo postaviti nekakav dimnjak bez pročistača. Čestica koje imaju štetno propisano iznad nekih granica koje je tolerancija, dakle, nekakav pravilnik dozvoljava emisiju u okoliš. Zatim, naravno, cjeloživotne troškove, rizike i upravljanje rizicima. Kako se to rješenje prezentira dioničarima, odnosno vlasnicima? Oni moraju znati, moraju biti svjesni problema koji nastaju i da ukoliko se ti problemi ne riješe nekim od ovdje predviđenih rješenja, da će imati za jednu od posljedica smanjenje vrijednosti udjela ili smanjenje prinosa po jedinici udjela kroz dividendu. I da kako to utječe na dodanu vrijednost i na taj način stvoriti finalni plan gospodarenja imovinom. Ha, lako reći, ne lako učiniti, ali ako ne možemo znati ili ako ne znamo što nam je činiti, onda je svako činjenje manje prihvatljivo rješenje, odnosno manje prihvatljivo rješenje. Primjer okvira procesa planiranja gospodarenjem imovinom, samo primjera radi, ovo neće biti pitanje u kojemu ću tražiti da kako vrlo decidirane odgovore. Kod analize povijesnih podataka mi moramo znati i prikupiti reviziju svih izdataka. Dakle, dobiti sliku i reviziju. Identificirati svaki pojedini, odnosno sve povijesne izdatke i identificirati tipične izdataka. Vidite, kada sustav nije upravljiv ili kontrolobilan na takav način, onda se sa njim ne može upravljati. Samo jedna od tih ilustracija. Ukoliko ćete troškove reprezentacije pridruživati nekoj jedinici imovine, a reprezentacija se odnosila na nekakav, recimo, serviranje hrane i pića mogućim prodavateljima nove tehnologije ili održavateljima ili u bilo kojem drugom kontekstu. Dakle, mi moramo naprosto napraviti reviziju. Ne smijem spomenuti primjer od nedavnih dana gdje nije bilo revizije pa se vidjelo što se desilo sa nekakvim sustavom. I da kako napraviti reviziju servisa i performansije jedinica imovine kroz izbor odgovarajućih indikatora ili pokazatelja. Oni moraju biti pokazani
prikazani. Dakle, oni moraju biti ne bilo kakovi. Naprosto moramo napraviti reviziju. Da li se nešto stvarno dogodilo ili se nije dogodilo. Povijesni sadržaj i vrijednosti i sadašnja vrijednost, korespondentni trendovi i naoblikovanje nekakvog revizijskog zaključka. Dakle, ekspertiza. Ovo je više u dijelu financijske ekspertize izdataka, dakle troškova. Međutim, tu je sada, kada smo nešto izanalizirali, potrebno je predvidjeti buduća stanja, dakle isprognozirati. U pripremi mi moramo napraviti fokusiranje analize. Koja je to vrsta analize? Napravit ću samo jednu ilustraciju sa kojom sam bio u jednom prijeporu sa mojim dragim prijateljem i kolegom kada smo govorili o prognostičkim sustavima, sustavima odlučivanja, u kojemu je dragi kolega rekao sad imamo nekakvu menadžersku kocku, kao menadžerska kocka. OLAP kocka, OLAP cube, online analytical processing. I menadžeri će samo pipkati ili pritiskati dimenzije te kocke i dobit će podatke. Ha! I donosite odluke. Čim je analiza? Ona doseže do sadašnjeg vremena, odnosno uključuje zadnje, inkluzivno sadašnje vrijeme. Da bismo mogli vidjeti prvi sljedeći inkrement vremena, moramo ući u prognostiku. Kada govorimo o vremenskoj seriji, primjerice, onda moramo znati da samo u metodama analize vremenskih serija postoje nekakvih red veličine više od 20 metoda analize vremenskih serija. Da samo na jednoj od izabranih metoda, recimo ARIMA metoda, analiza vremenskih serija, ARIMA analiza, moramo imati igru sa vrijednostima P i Q ili P and Q. I da samo u jednoj takvoj analizi imamo više mogućih rezultantnih vrijednosti. Kada bismo na istom nizu podataka sa svim metodama dobili rezultantne vrijednosti, one bi bile poprilično različite ili signifikantno različite. Ukoliko smo svjesni toga, a inženjeri jesu svjesni toga, onda moramo znati da iz čitavog tog skupa moramo izvući samo onaj korespondentni skup koji je fokusiran na našu poslovnu strategiju i prognostički rezultat znati prihvatiti, odnosno uzeti kao najprihvatljiviji prognostički rezultat, odnosno najviše vjerojatni prognostički rezultat temeljem čega ćemo analizirati, odnosno ostvariti nekakve operacije na održavanju, na zamjeni, na povećavanju funkcionalnosti procesnih mogućnosti ili na bilo kojem drugom obliku pa do umirovljenja određene jedinice imovine. Moramo dakle znati ciljeve, nadzor servisa i kvarova, odnosno kvarova i odgovarajućih servisa i oblikovanje i pokretanje eventualnih anketa. Mnoštvo znanja se nalazi u glavama ljudi koji rade sa tom jedinicom imovine. Operativni ljudi, majstori, kako se kažu, majstori na održavanju. Ja još imam jednog sjajnog majstora koji održava moj auto. I u svu dijagnostiku i elektroniku on uzima, kada se čuje vibracija na nekakvom kotaču, on uzima jedan dugi šrafciger i stavi ga negdje na rub kotača i sluša vibracije preko šrafcigera na uhu i veli otišao ležaj. Otišao ležaj. Majstori, ogromno znanje iskustva. On ga ne može opisati, ne može ga staviti u matematički neki model, matematičku formulu. Ali to je ogromno iskustveno znanje. To znanje se u klasifikaciji znanja naziva implicitno znanje ili na engleski tacit knowledge, tacitno znanje. I mi moramo napraviti anketu, bez obzira da je to razgovor sa najboljim majstorima ili razgovor sa onima koji već duže vremena rade s tom jedinicom. Čujte, kad si osjetio pregrijavanje? Kad si osjetio miris spaljivanja? Kad dođe do već mirisa spaljivanja, onda je to vrlo, vrlo blizu kvaru, ako već nije i nastao kvar. Moramo napraviti, dakako,
prognostiku i odgovarajuću analizu mogućih intervencija i najprihvatljivije intervencije koje treba. Dakle, inženjerskim metodama. Definirati problem, objasniti problem, prognozu napraviti mogućih posljedica ili potreba za rješavanje problema i pronaći najbolje moguće rješenje. I na bazi toga zaključiti i objasniti što je potrebno činiti u tom području. Na ovaj način sam ja došao do kraja danas planiranih predavanja imajući na umu dvije stvari. Prva stvar, da će biti pitanja od vaše strane. A druga stvar, da bismo mogli da kako možda danas malo skratiti vrijeme zbog... Ok, vi znate dobro zbog čega. Prema tome, imamo li pitanja od vaše strane? Znate li vi kako se, koliko od vas je u radnom odnosu? O, krasno, super. Znate li vi da li se u vašim radnim sredinama upravlja, odnosno gospodari imovinom na najvišem dijelu? Da li je to vlasnik? Da li je to nekakav glavni direktor, generalni direktor, direktor, kako god se to zvao? Da li je to neki od njihovih pomoćnika? Možemo li dobiti? Ne možete se predstaviti iz koje firme dolazite. Evo ga, kolega. Molim? Kod vas je to vlasnik. Sjajno. Zašto vlasnik? Zato što je on uložio svoj novac. On, zato što je vlasnik, znači da je uložio kapital. Temeljem kojega uloga i načina upravljanja, pa i korištenjem, dakle korištenjem i održavanjem imovine, bez obzira da li je to nekakva dijagnostička oprema, da li je to nekakva druga interventna, recimo, oprema, vodi računa da je na što mogući ili što bolji način ostvari povrate na uloženo, povrate na uloženo. Imamo li neki drugi primjer? Prema vašim spoznajama, vi ćete to pisati u vašim seminarskim radovima. Dobro. I upravlja se na strateškom nivou. Upravlja se na strateškom nivou. Tko upravlja školama u kojima više nema djece? Ili možda da preformuliram pitanje, tko bi trebao upravljati sa mrežom objekata škola u kojima više nema djece? Čija je to imovina? Škole? Lokalne samouprave, općina i gradova. Imovina u osnovnom školu, u osnovnim i srednjim školama. Na visokoobrazovnim institucijama to onda više mogu biti, ali u pravilu je država vlasnik. Tko bi trebao upravljati tom jedinicom imovinom? Da li bi trebalo izvršiti prenamjenu tog prostora? Prvo bi trebalo ispitati kakve su kondicije tog prostora. Da li bi trebalo napraviti konzervaciju tog prostora kao dio kulturne baštine? Molim? O puno faktora. Tko bi dakle na strateškom nivou jednim takvim gotovo, ajde recimo ilustrativnim primjerom, trebao na strateškom nivou gospodariti i sa tom jedinicom prostora? Postoji li škola u kojoj je išao Nikola Tesla? Postoji. Tamo je čak napravljen muzej. Postoji li škola u kojoj je išao Mike Vucelić? To je jedan od voditelja Apollo programa u kojemu je čovjek prvi puta nogom stao na mjesec. Mike Vucelić, niste čuli za njega. Neko je čuo, neko nije čuo. Može li se, između ostalog, jedan takav oblik imovine
koji danas propada, kroz čije prozore raste korov, staviti u nekakav drugi kontekst u kojem će ta društvena šteta, to propadanje, stvoriti koristi za društvo? Odgovor je da. Odgovor je da. Mi danas u turizmu govorimo o destinacijskom turizmu. Destinacijskom. Ne hotelima, smještajnim kapacitetima, nego o karakteristikama destinacije. Pa možda su i te škole, a vrlo vjerojatno neke jesu, neke nisu. Možda ih je moguće staviti u tu destinacijsku funkciju. Možda im je moguće ostvariti neku drugu funkciju. Jeste li čuli za cjeloživotno obrazovanje? Cjeloživotno obrazovanje. Long life learning. To su osnovne dugoročne vizije i strategije Europske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Kine, Bliskog istoka, Dalekog istoka, cijeloga svijeta. Što je cjeloživotno učenje? Uz učenje u pokretu. To je učenje cijelog života. Ljudi treće dobi. Ja sam još ono prvo i pol. Imaju potrebu latentno u sebi. Oni ju ne znaju možda iskazati. Ili mnogi od njih, ili poneki, ajde da budem još oprezniji, iskazuju. Imaju potrebu za učenje. Može li se u tim prostorima pružiti mogućnost uz sve moguće i dolazeće moguće postojeće i dolazeće tehnologije da stvarimo procese cjeloživotnog učenja? Može. Može li se omogućiti da se u tim prostorima radi prekvalifikacija radnog, pripadajućeg radnog kontingenta za nekakove nove poslove koji su tu na vrlo bliskom vremenskom nizu, ne na horizontu 2020. nego već u 2014. godini? Može. Ono što je važno znati, da strateško promišljanje je temeljni preduvjet za uspješno gospodarenje svim oblicima i vrstama i načinima korištenja i održavanja imovine u funkciji ostvarenja cilja. U funkciji ostvarenja cilja. Pa i na ovom jednom ilustrativnom primjeru koji sam evo ovoga časa želio sa vama samo provocirati način razmišljanja. Gotovo da ne postoji niti jedna jedinica imovine koja se ne može koristiti barem na dva načina, barem na dva. Pri tome dva znači koristiti ili ne koristiti. Ali u čitavom onom spektru više od dva, dakle, barem u matematičkom smislu, barem dva. U različitim poduzetničkim, poslovnim, javno korisnim ili bilo kojim drugim kontekstima. Naprosto promijeniti kontekst. Naprosto promijeniti kontekst. I ne dozvoliti eroziju fizičkih, a da kao i vrednosti osobina bilo koje, odnosno svake pojedine jedinice imovine. Ok, imamo li pitanja preko našeg četa? Nemamo pitanja preko četa. Zašto nemamo pitanja preko četa? Zato što nismo još pokrenuli čet. Ali ćemo nastajati. Ali ćemo nastajati u nekakvom bliskom vremenu pokrenuti i čet da bismo eventualna pitanja dobili od vaših kolegice i kolega koja prijenos predavanja prate u realnom vremenu. Hvala lijepo na pažnji. Vidimo se sljedeći ponedjeljak. U sljedeći petak.